Osjećanke su u dvorani Gradski vrt svladale ekipu Karlovca s 3-2 u setovima u susretu koji je trajao 2 sata. Konačno su mlade domaće odbojkašice uspjele biti bolje u završnici ogleda i nakon gubitka od 2-1 vratile se i ostvarile vrlo važna 2 boda. Bilo je neizvjesno izjednačeno, prvi set pripao je gošćama u crvenoj opremi s 25-21, zatim se Osijek vraća sa 25-20, pa treći set opet bolje igračice Karlovca s 25-17. Ključan je bio kao i u većini odbojkaških mečeva četvrti set. Tu su Osjećanke konačno bile smirene u završnici i pobjedile s 25-23, a peti set je pripao potpuno u dominaciji crnih za 8. pobjedu u prvenstvu. Bilo je 15-9 za Osijek. Nakon nekoliko kola koje baš nismo odigrale najbolje, napokon je došlo naše vrijeme. Dugo smo se za ovo pripremali, iako smo imali naporan vikend prije ovoga, mislim da smo sasvim korektno odigrali i da je sve super prošlo i hvala Bogu, eto, pobijedile smo. Tako je svejedno ove godine, mislim svejedno. 3-2 ili 3-1, 3-0, važna je pobjeda, broji se broj pobjeda prvo. Tako da je bitno da smo dobili ovu utakmicu nakon ove utakmice s Dinamom. Tako da smo u zadnje 4 utakmice na 3-1, što je zadovoljavajući skor nakon Mladosti i Kaštele i Velog Vrha u početku nakon uvoda. Uspjeli smo se vratiti ovo u 5 setova i utakmica isto kao i u Karlovcu, neizvjesna, i ovo je dobra ekipa. Oni jesu u prošle godine ušli iz prve lige u Super ligu, međutim odličan trener, odlične cure. Nakon ove 8. pobjede u prvenstvu, Osjećanke su zadržale 8. mjesto na ljestvici i na najbolji način najavile slavonski derbi koji se igra u subotu u Vukovaru između domaće Ene Vukovar i Osijeka. Imamo još 4 utakmice u narednih, da ne kažem koliko, 2 tjedna, 4 utakmice svaka 3 dana. Vukovar odlično igra ove sezone, ima odlične rezultate, međutim, kažem, ako budemo svi mogli trenirati do kraja tjedna, što ne vidim razlog, nadam se da ćemo moći normalno raditi, vjerujem da možemo sa svima igrati i dati sve od sebe i onda se nikad ne zna. U svakom slučaju da u odbojci nema neriješenog rezultata, ili gubiš ili dobivaš, mi se uvijek nadamo najbolje. Nakon još 4 utakmice koje slijede za odbojkašice će završiti sezona, osim za prva 4 kluba koja će razigravati za prvaka. Osijek je stabilan klub Super lige, a s ovim mladim kadrom sljedeće sezone se sigurno može očekivati i iskorak na rezultatskom planu.